Crkvena zvona označila su dolazak najradosnijeg kršćanskog praznika. Mise ponoćke, koje su obilježile početak slavlja, nastupile su nakon 4 sedmice adventa ili došašća, odnosno vremena molitve i duhovne pripreme za blagdan. Božić kao praznik rađanja novog života ukrašen je najljepšim vjerskim običajima koji se prenose s koljena na koljeno. Tako je i u kući porodice Bagarić u Sarajevu. Bagarići Božić već tradicionalno dočekuju u svom domu, koji je uvijek bio otvoren za porodicu i prijatelje. Iako se, kažu, sjećaju boljih dana, od tradicije se ne odustaje. Porodica potiče iz Tomislavgrada. Doselili smo se tu u Sarajevo 70. godine. Znači, sve te neke običaje i tradiciju iz Tomislavgrada prenijeli smo u Sarajevo. Preko majke Matije, pokojnog oca Ivana. Tako da i dan danas u našem domu, poslije nekih 40 godina, 42 godine, kako sam se ja rodio, ti običaj u kući su kako su bili i prije. Baka Matija sa sjetom se prisjeća nekadašnjih Božića. Bili su prije bolji, jer bi se više komšiluk jedno drugim dolazili. Ne na vjeru, na vjeroispovijest. Svi smo jedni drugima išli više nego sada. Brojni običaji za cilj imaju želju za blagostanjem, dobrim urodom, napretkom i dobrim zdravljem. Proslavlja se u krugu porodice, a sljedeći dan posjećuju se rođaci, prijatelji i komšije i sa njima se svečano proslavlja uz bogatu trpezu. Ovom prazniku najviše se raduju djeca. Bez obzira na mnoštvo različitih običaja, s pravom se može reći da je Božić čisti porodični blagdan. U duhovnom svijetu Božić je mjera vrijednosti, mira, sloge, poštovanja doma, moralnih normi i obilja. Sanel Kajan, Al Jazeera, Sarajevo.